kaže na kojoj poziciji na tablici bi bili BH klubovi u hnl -u? Ako govorimo o ovim vodećima. borac zrinski, Velež Sarajevo. Pa ja vjerujem da bi bili od recimo negdje u sredina tablice, recimo tu negdje, ajde, od, ajde recimo od do sedmog mjesta. Ova hmm. tri što ste rekli. Ne bi ne bi zaprijetili u stvari Rijeci i Hajduku Dinamu. Pa nisam siguran.